traže kompresa strana na svaki put. Što mu pripremate? Kako se da bi pripremio za pitanje njega i sutra i tijekom cijelog ovog zasjedanja naglasak će biti na borbi za standard građana i na borbi protiv korupcije. To su dvije teme koje će prevladavati u ovome, barem sa naše strane, u ovom zasjedanju Sabora. Naravno, ono što bude na dnevnom redu odrađivat ćemo, kako premijer kaže, isto. Puno toga je na dnevnom redu, dakle, čitav niz je tema koje vam je samo vlada dala po pitanju afera i nelogičnih situacija od ministra Banožića, Grlića Radmana, HEP-a u kojem se nije promijenilo ništa. Koliko ćete insistirati na tim stvarima? To spada u ovaj drugi dio što sam rekao, dakle, u borbu protiv korupcije ili barem protiv ovog nesavjesnog djelovanja dužnosnika koji su već kažnjeni od strane povjerenstva za sukob interesa, ali nisu kažnjeni od premijera, a njima je to puno važnije, dakle, da ih premijer drži u milosti, a za povjerenstvo će oni lako, ako treba promijenit će zakon, tako da ga ponovo prilagode. Ali kako god oni promijene zakon, on ne može biti takav da se oni u njega uklope. Tako je to. Sa pitanjem HEP-a završila je ta izvanredna sjednica Sabora, hoćete li inzistirati na tome sad na početku? Sa pitanjem HEP-a je završila prošla sjednica Sabora i vjerovatno će na početku ove sjednice to pitanje ostati, jer to pitanje nije riješeno. Premijer je na početku govorio da treba vidjeti, da analizira, da ćemo sve podatke dobiti za 3 dana, za 5 dana, za 7 dana, prošlo je par mjeseci i još uvijek nismo dobili sve podatke, osim što se sada po medijima orkestrirano pušta ovoga direktora HEP-a ovako lagano iz vodu, ali to je moj osjećaj, naravno, to ćemo vidjeti šta će biti. Kad je riječ o ovom prvom dijelu standardu građana, evo da su nove cijene aktualne, kako gledate na ta ograničenja i te celokupne mjere koje vlada iznala? Sve ono što koristi građanima trebamo podržati. I uvijek je izazovno komentirati nešto što ide u korist građana, da ne izazovemo, dakle, kontraefekt. Dakle, mi smo svjesni da se moglo više, a ovo što su napravili, napravili su. Međutim, jedan vrlo jednostavan primjer. Što su cijene više, to je, su i prihodi proračuna veći, jer od PDV-a. Prema tome, najveći dobitnik ovog svega je državni proračun i posredno vlada. I sada vlada s onim što je uzela od građana, time što nije prije reagirala, može intervenirati i na drugi način dio toga vratiti. Inače, naša primjedba je da se, što se tiče rasta BDP-a i dodatno stvorenih, dakle, dobara u Hrvatskoj, da se ona nepravedno raspodijela, da je više išlo bankama, a manje išlo ovima sa najmanjim primanjima. Dodatno, plaće su rasle, mirovine nisu rasle kao plaće, nešto manje, što znači da udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći se također nešto smanjio, iako je predizborno obećanje bilo da će se povećati. I sad, naravno, u tom smislu, kad se govori o gospodarstvu, većina stranaka ima iste dobre želje za građane i pitanje uvjerljivosti onih koji to izlažu, jel su to u stanju napraviti. Ljudi koji imaju SDP-a to govore su već jednom napravili nešto dobro za građane, primjerice i u slučaju Franak, i u slučaju otpisa dugova i tako dalje, tako da mislim da imamo taj kredit koji možemo pokazati da smo sposobni to napraviti. Za vikende možemo predstaviti svoju kandidatkinju za premijerku, Sandru Benčić, ukoliko bi se išlo post izbornu koaliciju s SDP-om. Ona kaže da bi mandata trebao biti ona ko dobije više, dakle, glasova, ko dobije više mandata, ili to je SDP-om prihvatiti? Što se tiče post izbornih koalicija, ja sam prije mjesec, dva jasno vidio želju kolega iz Možemo da idu poslije izbora sa nama. A pretpostavljam da takva želja postoji kod nas. Prema tome, stvar je najprije da dođemo u poziciju da to bude moguće, a nakon toga su neki običaji pregovaranja takvi da u pravilu stranka koja dobije više, ima pravo, ali nije u kamenu zapisano, nominirati i kandidata za premijera. Taj mora dobiti potpise 76 zastupnika da može otići kod predsjednika po mandat. Ko bude dobio 76, otići će, a ja se nadam da će to biti naš kandidat. Kad smo kod Sandra Benčić, mediji donose da je on imao problem sa ispunjavanjem imovinske kartice. Jeste li vidjeli to, dakle, živi u stanu, ima jedan stan koji iznajmljuje, gdje živi, jeste li vidjeli da kaže da je napravio pogrešku koju mora ispraviti?
svaku pogrešku treba ispraviti, kako je rekao ministar Radman, najveća pogreška je ne uvidjeti i ne ispraviti pogrešku. Postoje razne vrste pogrešaka, neke su namjerne i njima se želi nešto sakriti, a neke su slučajne i lako popravljive i ne ostave pretjerano puno ovoga dodatnih upitnika. Kako nisam vidio to što ste rekli, on trenutno ne mogu komentirati, ako je pogriješila, onda će povjerenstvo ili opomenuti ili će dobiti sankciju. Pokrećete inicijativu za smjenu Gordana Grlića Radmana? Pridružujemo se toj inicijativi. Potpisat ćemo prijedlog, a predsjedništvo stranke je tu odluku, dakle, donijelo, nju će klub zastupnika provesti, a za ovu tehničko-poslovničku proceduralnu provedbu ćemo dogovoriti se. Nisu vas obezgrabili dosadašnji i neuspješni? Ne, ali moram u vašem pitanju već vidim jednu pogrešku. Dakle, niz pokušaja koje smo mi imali su bili uspješni s odgodom. Znači, mi bi pokrenuli opoziv, premijer bi branio, onda bi za par mjeseci ili tjedana smijenio ministra. Mislim da je prosjek onih koji su prosjek barem do ministra Ćorića, do njegovog zahtjeva za opoziv, bio 251 dan u prosjeku, to sam računao da bi argumentirao. Dakle, znači od danas 251 dan, vidjet ćemo hoće li ovaj, od izglasavanja u Saboru do 251 dan, vidjet ćemo hoće li osoba koju smo htjeli opoznati biti ministar. A to bi se moglo onda dogoditi u toj računici tek nakon što Sabor bude raspušten? To je prosjek, a sada prosjek može biti i manje, nije isključeno. Ne bi sad išao u te ovaj. Neke je smijenio i prije nego što su došli do izglasavanja. Imate li kakve planove po pitanju ministrice Vučković s obzirom na situaciju sa afričkom svinjskom kugom u Slavoniji? Veliki je žestoko reagiraju Slavonci da se ubijaju svinje koje se ne bi trebalo. Razmotrit ćemo to pitanje. U ovom trenutku nisam informiran da se o tome razgovaralo. Ja nisam sudjelovao u takvim razgovorima. Mislim, ako se radi o ovome što ste rekli, to je tema koja je, barem što se mene osobno tiče, nisam se time toliko bavio, bavim se drugim temama. Mislim, recimo u četvrtak, u srijedu je izborni zakon, na primjer, tu sam malo više uključen. Pa ćemo vidjeti. Očekujete li ne bih isključio ovo što ste rekli. Očekujete li parlamentarni izbore prije europskih? Ja sam uvjeren da će parlamentarni izbori biti prije europskih, jer premijer ne želi riskirati da naša najjača lista pokaže da su im manje šanse na parlamentarima, njima su ipak važni parlamentarni. Ja ponovit ću, dakle, na europskim ćemo imati najjaču listu.